vjerujem profesora u Osijeku, profesora doktora znanosti Tomislava Vrčalu, izvanrednog profesora doktora znanosti Mare Vinkovića, profesora doktora znanosti Damira Magulaka. Molim sve nazočne da ustanu, sve ih imate ljudi. Prodekanice i prodekani sveučilišta Josipa Jure Strossmayera u Osijeku, ravnatelje studentskih centara, ravnateljice i ravnatelje srednjih škola i gimnazija, članove studentskog zbora. Posebno pozdravljam dugogodišnjeg dekana Elektrotehničkog fakulteta Osijek, profesora doktora Radoslava Galića, profesora emeritusa. Pozdravljam također i dugogodišnju rektoricu našeg sveučilišta, profesoricu doktoricu Gordanu Kralić. Pozdravljam dekana Fakulteta elektrotehnike i računarstva iz Zagreba, profesora doktora Mislava Grgića. Pozdravljam dekana Fakulteta elektrotehnike i strojarstva i brodogradnje iz Splita, profesora doktora Svena Gotovca. Pozdravljam dekana Tehničkog fakulteta u Rijeci, profesora doktora Gorana Turkalja. Pozdravljam dekanicu Međimirskog veleučilišta u Čakovcu, doktoricu znanosti Nevenku Preslaović. Pozdravljam prodekana veleučilišta u Slavonskom Brodu, doktora znanosti Krunoslava Mirosavljevića. Također drage goste dekana Fakulteta strojarstva i računarstva iz Mostara, profesora doktora Željka Stojkića. Pozdravljam također i dekana Fakulteta elektrotehnike u Tuzli, docenta doktora Edina Pjanića. Sa zadovoljstvom pozdravljam ravnatelja Srca gospodina Zorana Bekića i pomoćnika ravnatelja Dobrišu Dobrenića. Pozdravljam s osobnim zadovoljstvom akademika Ignaca Lovreka.
Stjepana Lončara, jednog od utemeljitelja fakulteta. Te ostale uvažene goste iz područja znanosti i obrazovanja. Posebno pozdravljam zamjenika župana Osječko-baranjske županije, gospodina Dragana Buligna, našeg bivšeg studenta. Zamjenika gradonačelnika grada Osijeka, gospodina Denisa Andruša, te ostale predstavnike županije i gradova. Savjetnika iz Vukovarsko-srijemske županije, gospodina Hrvoja Radmana. Gradonačelnika grada Otoka, gospodina Josipa Šarića. Pomoćnika ravnatelja Sigurnosno-obavještajne agencije, doktora znanosti Ivana Matića. Sa zadovoljstvom pozdravljam predsjednika vijeća HAKOM-a, doktora znanosti Dražena Lučića i ravnatelja HAKOM-a, magistra znanosti Marija Lebana. Pozdravljam gospodarstvenike i predstavnike gospodarskih tvrtki koji nagrađuju najbolje studente, naše dugogodišnje suradnike s kojim ćemo posebno pozdraviti u nastavku programa. Također pozdravljam poštovane upravne znanstvenike i gospodarstvenike, kolege profesore, studente, umirovljenike i zaposlenike fakulteta, novinare te sve ostale prisutne i prijatelje Elektrotehničkog fakulteta Osijek. Dobro nam došli. Poštovane dame i gospodo, poštovane dekane, poštovana prodekanice, poštovani prodekani, gospodine dožupane, gospodine gradonačelniče, poštovani profesore Medikus, poštovana direktorice, meni je osobito zadovoljstvo da u ime uprave sveučilišta časnog imena Josipa Jurija Strossmayera Osijek, u ime senata, cijele Osječke akademske zajednice, a osobito u ime profesora doktora Željka Turkalja, rektora sveučilišta, da vas pozdravim. Dozvolite mi ukratko da predstavim sveučilište u Osijeku, na kojem obnašam dužnost prorektora. Sveučilište Josipa Jurija Strossmayera u Osijeku osnovano je 31. svibnja 1975. godine i u ovoj akademijskoj godini obilježava 41. obljetnicu osnutka i čujte ovo 309 godina visokog školstva u gradu na Dravi Osijeku. Danas je Osječko sveučilište Evropsko sveučilište. Jedno od 8 hrvatskih javnih sveučilišta na kojem znanstvenu djelatnost kroz 16 znanstveno-nastavnih i jednoj umjetničkoj nastavnoj sastavnici sveučilišta u ovoj godini izvodi oko 660 nastavnika u znanstvenim zvanjima i oko 105 nastavnika u nastavnim zvanjima. Na Osječkom sveučilištu trenutno studira preko 19.400 studenata u stručnim, preddiplomskim, diplomskim, integriranim studijima, a isto tako negdje oko 1000 studenata na doktorskim studijima. Glavna djelatnost uprave sveučilišta i senata usmjerena je na obnovu i razvoj sveučilišta kako bi se ono postalo konkurentno i međunarodno prepoznatljivo Europsko sveučilište. Dragi gosti, dobrodošli u grad na Dravi. Grad Osijek je grad dva nobelovca. Grad Osijek je imao osnivača, gospodine Hazuma, osnovao je i moderno sveučilište u Zagrebu, a to je časni biskup Josip Juraj Strossmayer. Grad Osijek je dao 75 akademika. Stoga, osjećajte se domaćinski u gradu Osijeku. Potkraj 19. stoljeća na sastanku u Kraljevskom društvu u Londonu ponosno je zaključeno da je fizika kao znanost
riješila sve probleme, tek da su ostale neke spojeve pojave. U tom triumfalnom raspoloženju predsjednik društva je rezignirano komentirao da u ovom trenutku akademici, znanstvenici, nemaju više što tražiti ni raditi, stoga im on dobro preporuča da odu pecati ribu. I evo mi još neki misle, pa mi je tvoje im rekao. Doduše, kazao, ostaje jedan mali oblak na čistom nebu znanosti. Naime, pojavilo se dopinsko zračenje prilikom preskakanja elektrona iz jedne u ljudski, to cijenjene kolege znaju, iz pojedinih ljudskih, ali da se oni više ništa ne primu, jer će se već pojaviti šegrt, nekakav znanstveni šegrt, koji će otpuhati taj oblak nepoznanica. Ma tko se u ovom svečanom trenutku usudio i pomisliti da će se nakon svega što je on izrekao pojaviti vjesnik Oluje i srušiti njihov sjajni borac kroz tradicionalni koji su gradili kao igračku i donijeti nove znanstvene boje. Gdje? Rodio se gospodin škotskog porijekla Maxwell, postavio je teorije moderne elektrotehnike. Stoga i među vama, cijenjene dame i gospodo, naše sveučilište stvara te divne šegrte znanosti koje otpuhuju oblake nepoznanica. Stoga ne predlažem da odete pecati ribu, nego da stvarno uzmete znanost u svoje ruke i povedete nas u neko novo vrijeme. Sve najbolje vama i vašim najbližima, vašim obiteljima, osobno svoje ime i uprave sveučilišta želim. Hvala vam na pozornosti. Hvala vam se poštovanom prorektoru, odnosno doktorom Tomislavu Mačevaranju koji je tu riječima. Sada pozivam zamjenika gradonačelnika, poštovanom prorektoru Denisa Amruša, da se obratite. Uvažene dame i gospodo, poštovane studentice, studenti, predstavnici akademske zajednice, cijenjeni domaćini i poštovani zamjeniče župana. U svemu ovome jedno obraćanje iz osobnog iskustva. Kad pohađate matematičko-informatičku gimnaziju, onda niste jedini u razredu ili među učenicima koji imaju maštariju da će upisati elektrotehnički fakultet. I upravo iz onih neposrednih mojih đačkih klupa su kolege danas uvaženi stručnjaci u vašem području. To je bilo još vrijeme kada se govorilo da idem na elektrotehniku, na ETF, ali u Zagreb. Smatram da danas su nove okolnosti, elektrotehnički fakultet je u Osijeku naravno sa 38 godina iza sebe pokazao, dokazao i ne samo ovdje u gradu Osijeku, nego i na nacionalnoj razini europskoj, kako može odgovoriti aktualnim zbivanjima, trendovima i svemu onome što se u ovom dinamičnom vremenu upravo događa. Jer vi ste oni najbrži. Ne može bilo tko i ne bi trebao biti brži. Brzina je jednako kao što vi sve ovo danas izučavate i mi pokušavamo, grad Osijek je tromi sustav. U svemu tome, sve što mi želimo je jedna vrijednost, prije svega od akademske zajednice iz znanosti, kako bi aplikativno prenijeli i to vidjeli, materializirali i u našem gradu. Upravo ta situacija koja je nužna je i na tragu jednog pametnog grada sa svim našim programima hijerarhijski vezanih od Europske unije pa nadalje, gdje pokušavamo upravo kroz različite master planove, vidove prometa
i ostale stvari energetske učinkovitosti, gdje vi jednako tako sektorski radite i razmišljate svakodnevno unaprijediti kvalitetu života naših sugrađana. Ja vam čestitam 38. obljetnicu i zajedno možemo naš grad Osijek, Slavoniju i Baranju zaista napraviti jednim pametnim gradom i regionom. Hvala. Poštovani dame i gospodo, poštovani dekane, poštovani prodekanice i prodekani, poštovani prorektori našeg sveučilišta Josip Juraj Strossmayer u Osijeku, poštovana bivša rektorica, bivši dekane, poštovani dogradonačelniče, poštovani dekani, dekanice i dekani našeg, ali i drugih sveučilišta u Republici Hrvatskoj, dragi prijatelji, prije svega, čast mi je sve vas pozdraviti u ime Osječko-baranjske županije, u ime župana naravno i u svoje ime. Meni je prije svega izuzetno drago što evo i kao bivši student, odnosno i kao sadašnji student u poslijediplomskom studiju na Elektrotehničkom fakultetu Osijek, ali i kao djelatnik, što uvijek s ponosom ističem, Elektrotehničkog fakulteta Osijek, mogu biti danas ovdje s vama, evo imam tu čast obratiti vam se u ime Osječko-baranjske županije. Iako moram priznati, onako, uvijek se osjećam, a rekao bih možda najbolje riječi, malen, kada dođem, jako malen, kada dođem na ovaj fakultet, jer zaista ovdje među mojim profesorima ima, odnosno svi mi oni predstavljaju autoritet zapravo u onom profesionalnom, znanstvenom, ali i u ljudskom smislu. I iz tog razloga uvijek kažem poseban osjećaj kada dođem na Elektrotehnički fakultet Osijek. Želim naravno pozdraviti i sve studente, studentice i studente Elektrotehničkog fakulteta, svoje kolege naravno, i one koji su ovdje, ali i one koji nisu ovdje, čestitati vam svima na svemu onome što radite u posljednjih godina, zapravo da ne idem 38 godina unazad, ali zaista mislim da Elektrotehnički fakultet je jedan zasigurno u vrhu, jedan od najboljih, onako najpropulzivnijih na našem sveučilištu. I kako je evo profesor Mrčela govorio o našem sveučilištu, ja sam siguran da ni sveučilište Josipa Juraja Strossmayera ne bi bilo to što danas je. Hvala Bogu da je tako, bez Elektrotehničkog fakulteta, osim ovakvog Elektrotehničkog fakulteta, koji zaista daje kvalitetne, dobre stručnjake koji se dokazuju i kod nas, odnosno u lijepoj našoj, ali i izvan granica naše domovine, koji zapravo pronose dobar glas i o fakultetu, ali i o našem sveučilištu. Po samom značaju sveučilišta i za grad Osijek, posebice za Osječko-baranjsku županiju, pa zapravo za cijelu Slavoniju, za svih 5 slavonskih županija koje gravitiraju našem sveučilištu, mislim da ne moramo puno govoriti. Imamo tu sreću, je li samo sreća, naravno da nije samo to, ali tu jednu veliku prednost u odnosu i na druge gradove i na druge županije koje nemaju na svome području sveučilište. Jer bojim se i pomisliti što bi bilo, odnosno kako bi izgledao i grad i naša županija da nemamo evo ovu zapravo snagu od više od gotovo 20.000 studenata, ali i više od mislim 2.000 nastavnog osoblja na našem sveučilištu, što zaista je jedna velika snaga, jedan ogromni potencijal, razvojni potencijal za budućnost i za naš grad i za županiju. Stoga neću ja ovdje previše duljiti, oduzimati vam dragocjeno vrijeme, ali ja sam siguran da ćemo u sveučilište kao jedan zapravo onako na najvišoj razini znanstvene institucije, uz grad Osijek, uz Osječko-baranjsku županiju, ali ono što je najvažnije, uz gospodarstvo. Dakle, neću biti onako pesimističan pa reći ono što je njega ostalo, već imamo mi dovoljno i mogućnosti i sada ljudi koji ovdje rade, poduzetnika, gospodarstvo u cjelini, da ćemo zajedničkim snagama pobijediti i ovu krizu i da ćemo naći modele da većina naših studenata, studentica i studenata s našega sveučilišta ne mora ići diljem lijepe naše, ali i izvan granica naše domovine, da ovdje mogu raditi, zaraditi, za prije svega za snimanje svoje obitelji, a onda prehraniti sebe i svoju obitelj. Siguran sam da Elektrotehnički fakultet čeka svijetla budućnost. Vidimo upravo, posebice u gradu Osijeku,
da razvoj industrija koje su onako, kojima se svi zajedno dičimo, da upravo su industrije koje su temeljene, odnosno proizlaze iz ovoga fakulteta, iz elektrotehničkog fakulteta. Govorim naravno prije svega o IT industriji koja nam je onako jedan kotač zamašnjak, siguran sam da će to biti i u ostalim poljima, ali i jednom multidisciplinarnom suradnju između svih fakulteta na našem sveučilištu da ćemo postići značajno bolje rezultate. Sa željom zaista u jedan brzi napredak, odnosno brz nek ostane ovakav kakav je, odnosno nek se nastavi ovim tempom, sigurno je onda da ćemo evo i narednih godina onako s ponosom spominjati elektrotehnički fakultet i naše sveučilište, a mogu reći i u ime Osječko-baranjske županije da ćemo u tome biti partneri. Hvala lijepo. I dame i gospoda, u nastavku najavljujem kratak film o Elektrotehničkom fakultetu Osijek, odnosno o fakultetu elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija. Volimo. Tu sam kažem da je to grad po mjeri čovjeka. Po mojoj mjeri. Svijet se mijenja. Znam više nego ikad. Učimo brže nego ikad. Rastemo i gradimo. Gospodo, kolegice i kolege, visoki uzvanici. Zadovoljstvo mi je u kratkom govoru osvrnuti se na najvažnije rezultate ostvarene u proteklom razdoblju te planove budućeg razvoja na elektrotehničkom fakultetu Osijek. Visokoškolska nastava elektrotehnike pokrenuta je 1978. godine na studiju elektrostrojarstva Osijek kao treći studij elektrotehnike u Republici Hrvatskoj, koji 1981. godine prerasta u samostalnu visokoškolsku ustanovu. Akademske godine 1990-1991. studij elektrotehnika Osijek prerasta u Elektrotehnički fakultet Osijek. Elektrotehnički fakultet Osijek danas je suvremen i moderan fakultet koji se kontinuirano razvija u svim segmentima svoje djelatnosti. Obrazovni proces provodi se kroz tri razine visokoškolskog obrazovanja, pri čemu se studijski programi stalno naprijeđuju i usklađuju s razvojem novih znanstvenih spoznaja, ali i s potrebama gospodarstva. Posebno važnu okosnicu rasta i razvoja fakulteta predstavljaju znanost i istraživanje, u kojima je fakultet aktivno uključen u brojne domaće i međunarodne konzorcije, kroz koje etablirane istraživačke grupe uspješno provode znanstvena istraživanja. Suradnja s gospodarstvom, poticanje poduzetništva i transfer znanja i tehnologija trajne su odrednice razvoja fakulteta, pri čemu je ostvarena uspješna suradnja s najvažnijim tvrtkama u području elektrotehnike, računarstva i informacijsko-komunikacijskih tehnologija. U suradnji s gospodarstvom realiziraju se stručni razvojni projekti, studije i elaborati. Studenti se kroz stručnu praksu te završne i diplomske radove
već tijekom studiranja uvode u svijet rada te uključuju u rješavanje realnih inženjerskih problema. Na Elektrotehničkom fakultetu Osijek danas studira nešto manje od 2000 studenata na preddiplomskim, diplomskim i stručnom studiju. A do danas je studijske programe završilo više od 5000 studenata na različitim razinama studiranja. Na poslijediplomskim studijima studira 80 studenata. U akademskoj godini 2014-15 usvojene su implementirane izmjene studijskih programa, diplomskih i sveučilišnih studija, kojima se studentima žele povećati mogućnosti specijalizacije za određena područja odgovarajućih studijskih programa. U okviru tih izmjena je uvedena i stručna praksa kao obavezan dio studijskog programa, čime se nastava još više želi približiti praktičnim znanjima i potrebama tržišta rada. Kontinuirano se provode fakultetske anonimne ankete kojima se provjerava jasnoća i usvojenost kriterija ocjenjivanja, usvojenost ishoda učenja, učinkovitost pojedinačnih oblika nastave, te opterećenost studenata radnim satima potrebnim za izvršavanje aktivnosti u odnosu na ECTS-e definirane studijskim programima. S ciljem poticanja kreativnog rada studenata i promidžbe fakulteta, raspisan je i uspješno okončan fakultetski natječaj za studentske projekte, kod kojeg su studenti osmislili i realizirali promotivne makete projekte, a najboljima ćemo danas uručiti priznanja. U svrhu podizanja predznanja i kvalitete upisanih studenata, podignuta je potrebna razina matematike na državnoj maturi, te su usto realizirane besplatne pripreme iz matematike i fizike za sve upisane studente prve godine studija, koje su se održavale jedan tjedan prije početka predavanja. Kroz pripreme ukupno je prošlo oko 200 studenata. Kako nam je svaki student važan, kao i kvaliteta usvojenih znanja, organizirane su grupne konzultacije za predmete gdje je uočena nešto slabija prolaznost na ispitima. Uredili smo prostor te je opremljen laboratorij za automatizaciju u zgradi u sveučilišnom kampusu, te je nabavljena moderna računalna oprema za laboratorije u Trpevirovoj ulici. Također, nabavljena je prioritetna i razvojna laboratorijska oprema za potrebe u nastavi i istraživanju. U proteklih godinu dana ukupno smo u opremu i uređenje prostora i laboratorija investirali više od 2 milijuna kuna vlastitih sredstava. Uz to, kontinuirano se unaprijeđuje informacijska podrška djelatnostima fakulteta. Između ostalog, proširen je postojeći informacijski sustav mrkve realizacijom tzv. Digitalnog rasporeda, napravljen je informacijski sustav za mentorske aktivnosti MAK, koji ima za cilj olakšati provođenje procedura vezanih za pisanje i ocjenjivanje završnih diplomskih radova. Uređen je internetski portal Labus, laboratorij s učenicima srednjih i osnovnih škola, koji u obliku e-kataloga nudi fakultetske vježbe, eksperimente i radionice učenicima i nastavnicima srednjih i osnovnih škola. U želji da se studenti i njihovi budući poslodavci što više približe tijekom studiranja, ETFOS je izradio portal za studente Elektrotehničkog fakulteta i poslodavce STUP, na kojemu će partnerske tvrtke moći oglašavati otvorena mjesta za stručnu praksu, mogućnosti izrade završnih diplomskih radova, oglašavati stipendije, slobodna radna mjesta, te sve ostale sadržaje i aktivnosti koje su od interesa za naše studente. Do sada je ugovor potpisalo 60 tvrtki partnera, a do ljeta očekujemo da će ta brojka prijeći 100 tvrtki. Ovdje svakako želim zahvaliti cijelom timu za informatičku podršku, koji su pod vodstvom prodekana za nastavu profesora Miličevića odradili izvrstan posao. Tu su kolege Keller, Došen, Baumgartner, Vrandečić, Krpić, Lukić, Vuković, Miloloža i brojni drugi, pa evo ja predlažem da ih pozdravimo jednim aplauzom. U području znanstveno-istraživačke djelatnosti kontinuirano se unapređuje znanstvena, nastavna i stručna razina rada fakulteta. Pri tome se posebna pažnja posvećuje aktivnom radu s asistentima i znanstvenim novacima, kroz poslijediplomski doktorski studij i kroz istraživanje na znanstvenim i stručnim projektima. Trajna je zadaća fakulteta jačanje kadrovske strukture, obrazovanje vlastitog podmlatka, te znanstveno usavršavanje naših kadrova u zemlji i inozemstvu. Kako bi osigurao međunarodnu izgrađenost i prepoznatljivost svojih znanstvenika, fakultet potiče mobilnost nastavnika kroz pohađanje poslijediplomskih studijskih programa i studijske programe u svrhu jačanja istraživačkih potencijala pojedinaca i institucije.
Jačanjem istraživačkih potencijala i međunarodne prepoznatljivosti naših istraživača ostvaruju se preduvjeti za jaču međunarodnu suradnju i lakše uključivanje u europski i svjetski prostor visokog obrazovanja. Znanstveno-istraživačka djelatnost Elektrotehničkog fakulteta Osijek provodi se kroz niz projekata financiranih od strane Hrvatske zaklade za znanost, Poslovno-inovacijskog centra Hrvatske BICRO, HAKOM-a, Fondova Republike Hrvatske i Europske unije te Sveučilišta u Osijeku. Pri čemu fakultet potiče prijave projekata te je uveo i mjere nagrađivanja uspješnih znanstvenika. Fakultet također poduzima mjere za poticanje objavljivanja radova u časopisima A kategorije, a posebno onim najprestižnijim. Pozitivni pokazatelji su broj citata koji raste iz godine u godinu, a također se značajno povećao prosječni čimbenik odjeka časopisa u kojima su radovi objavljeni. Svi ovi pokazatelji ukazuju na povećanje kvalitete znanstvenih radova te povećanje međunarodne vidljivosti znanstvenih rezultata. Upravo u svrhu povećanja međunarodne znanstvene vidljivosti i prepoznatljivosti, tijekom 2015. godine započete su pripreme za konferenciju International Conference of Smart Systems and Technologies, SST 2016, koja će se u organizaciji Elektrotehničkog fakulteta Osijek održati u Osijeku od 12. do 14. listopada 2016. godine. Na konferenciji se očekuje 50 radova sa autorima iz 10 država. Elektrotehnički fakultet Osijek razvija dugogodišnju suradnju s drugim fakultetima i znanstvenim istraživačkim institucijama u zemlji i inozemstvu. Suradnja se odvija kroz odlaznu i dolaznu mobilnost studenata, nastavnog i nenastavnog osoblja, a Elektrotehnički fakultet Osijek ima uspostavljenu suradnju s 50 inozemnih institucija. Tijekom akademske 2014-15. godine u organizaciji našeg fakulteta Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku potpisuje ugovor o programu mobilnosti Erasmus Mundus Euroved Plus s partnerima iz Europske unije i regije Jugoistočne Europe. Uz djelatnost visokoškolskog obrazovanja inženjera i znanstveno-istraživački rad iz područja elektrotehnika i računarstva, Elektrotehnički fakultet Osijek bavi se i stručnom djelatnošću, u okviru koje surađuje s različitim privrednim subjektima i jedinicama lokalne i regionalne uprave i samouprave. Kako bi osigurao veću mogućnost praktične primjene i transfera znanja stečenih na fakultetu, aktivno uključivanje i obrazovanje studenata u radnom okruženju, te uvjeta za lakše zapošljavanje završenih studenata, fakultet je u suradnji i suvlasništvu s institutom RTRK iz Novog Sada osnovao tvrtku Institut RTRK Osijek, koja uspješno posluje i zapošljava trenutno 30 naših bivših studenata, te stipendira 50 naših studenata i koja ima velike razvojne planove. Fakultet kontinuirano potiče djelatnike i studente na aktivno uključivanje u rad međunarodnih strukovnih organizacija, prije svega IEEE, a posebno nam je zadovoljstvo da naš studentski ogranak IEEE niže brojne uspjehe i osvaja nagrade i priznanja. Zahvaljujući svom angažmanu i postignutim rezultatima, naši studenti i zaposlenici obnašaju važne funkcije u IEEE organizaciji. I svakako ne manje važno, njegujemo izvrsnu suradnju s našim studentskim zborom, koji je i pod novim vodstvom nastavio jačati studentski aktivizam, te napravio brojne iskorake u razvoju studentskih aktivnosti i promicanju ugleda fakulteta. Prije točno godinu dana, na svečanoj sjednici fakultetskog vijeća, povodom obilježavanja 37. obljetnice fakulteta, pokrenuli smo i sveučilišni radio Unios, koji izuzetno uspješno radi. I do sada su studenti našeg sveučilišta proizveli ukupno 720 emisija, 360 sati programa, te je aktivno u rad studentskog radija uključeno 50 studenata sa brojnih sastavnica našeg sveučilišta. Zahvaljujući vrijednoj donaciji HRT-a, prostor radija je dodatno opremljen kvalitetnom radijskom opremom. Nova strategija razvoja Elektrotehničkog fakulteta Osijek za razdoblje 2016-2020. usvojena je u siječnju ove godine. Ovim dokumentom definirane su misija i vizija te strateški ciljevi koje će fakultet u razdoblju od 2016. do 2020. godine provesti, redovito vrednovati njihovo provođenje te ih revidirati u skladu s novonastalim potrebama i promjenama okruženja. Pridržavanjem svih odrednica svoje misije te stalnim ulaganjem napora u ostvarivanje vizije, Elektrotehnički fakultet Osijek se opredijelio za sustavni rad na unapređenju svoje pozicije kao prepoznatljive i konkurentne visokoobrazovne institucije u znanosti i istraživanju, obrazovanju studenata, te usmjerenosti prema uskoj suradnji s gospodarstvom na zajedničkim stručnim projektima i partnerstvu u obrazovanju studenata.
Odabir ovakvog strateškog smjera zahtjeva i ciljeno ulaganje u neophodne resurse. U tom će smislu najvažniji pomak Elektrotehnički fakultet Osijek ostvariti izgradnjom nove zgrade fakulteta u sveučilišnom kampusu, a za što je sveučilište osiguralo prikladnu lokaciju. Naime, sadašnji prostori u zgradama na lokacijama Kneza Trpimira i u kampusu sveučilišta ne pružaju ni izdaleka optimalne uvjete za rad i razvoj Elektrotehničkog fakulteta Osijeka. Trenutni nedostatak potrebnog prostora iznosi više od 7000 metara kvadratnih. Za tu namjenu iz vlastitih sredstava fakulteta osigurana su značajna financijska sredstva za provedbu zaštitnih arheoloških istraživanja, što je preduvjet za izradu potrebnih studija i projekata. Upravo ovih dana je završio natječaj i uskoro se očekuje početak radova koji bi do jeseni trebali biti dovršeni. Paralelno sa arheološkim radovima započinjemo s izradom građevinske dokumentacije, čime će se ostvariti i preduvjeti za prijavu na fondove EU i osiguranje financiranja izgradnje nove zgrade. Na ovaj način će studenti i nastavnici dobiti primjerene uvjete za obrazovni i znanstveno-istraživački rad u skladu sa suvremenim zahtjevima osiguranja kvalitete. A fakultet će uspješno ostvarivati svoju viziju međunarodno prepoznate obrazovne i istraživačke institucije u poljima elektrotehnike, računarstva i informacijsko-komunikacijskih tehnologija. Upravo s ciljem povećanja prepoznatljivosti u područjima djelatnosti fakulteta, nedavno smo proveli postupak promjene imena fakulteta. I upravo je ovih dana dovršena registracija na Trgovačkom sudu, čime smo i službeno postali Fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija. Na ovaj način ćemo dodatno brendirati fakultet te ojačati sva područja djelatnosti fakulteta. Vjerujem kako ćemo na čvrstim temeljima koje su postavili utemeljitelji fakulteta ostvariti sve zacrtane ciljeve i da će fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija FERIT imati svjetlu budućnost. Hvala vam lijepo na pažnju. Članovi Tamburaške škole folklornog ansambla Biseri Slavonije Osijek s pjesmama iz Slavonije i Srijema. Thank you.
poštovani, slijedi dodjela nagrada našim najuspješnijim studentima. Na temelju članka 47. statuta Elektrotehničkog fakulteta Osijek i članka 3. pravilnika o nagradama i priznanjima studentima, a na prijedlog povjerenstva za dodjelu priznanja studentima, Fakultetsko vijeće Elektrotehničkog fakulteta Osijek na svoje 186. redovitoj sjednici održano je 5. travnja, donijelo je odluku o dodjeli priznanja studentima. Ja ću studente pojedinačno prozvati. Priznanje za uspješnost u studiranju najuspješnijim studentima za postignuti uspjeh u studiranju na preddiplomskim i diplomskim sveučilišnim studijima. Domagoj Krešimir Jukić, student druge godine preddiplomskog sveučilišnog studija elektrotehnike, izborni blok elektroenergetika s prosjekom ocjena 5.0. Ispred Teo Belišća nagradu uručuje direktor gospodin Ranko Vukovratović, a ispred Hrvatske poštanske banke uručuje gospođa Mirna Loza. Informatika s prosjekom ocjena 4.94. Nagradu dodjeljuje tvrtka Ericsson Nikola Tesla i HPB. Budući da ispred Nikole Tesle nisu bili mogućnosti doći, nagradu će dodijeliti dekan, a nagradu HPB odlučuje gospođa Mirna. Nagradu dodjeljuje tvrtka NTH Media i APB. Nagradu uručuje ispred NTH Medije gospođa Andreja Grunušak, a ispred HPB-a gospođa Andreja Grunušak. Tomislavu Jurošu, studentu 3. godine preddiplomskog sveučilišnog studija studija elektrotehnike izborni blok elektroenergetika s prosjekom ocjena 4.7. Nagradu dodjeljuje tvrtka Ato Engineering, nagradu će uručiti dekan, i HPB, nagradu će uručiti gospođa Mirna. Učilišnog studija elektrotehnika izborni blok komunikacije i informatika s prosjekom ocjena 4.26. Nagradu dodjeljuje HAKOM. Nagradu uručuje gospodin Dražen Lučić, predsjednik vijeća HAKOM-a, i nagradu također dodjeljuje HPB, koji će uručiti gospođa Mirna Loza. Nagradu dodjeljuje tvrtka RTRK Osijek,
a nagradu uručuje direktor gospodin Zvonimir Kaprovski. Diplomskog sveučilišnog studija elektrotehnika, smjer elektroenergetika s prosjekom ocjena 4.93. Nagradu dodjeljuje tvrtka Siemens d.d., divizija Power & Gas, a nagradu uručuje gospodin Boris Bajtl, voditelj ureda u Osijeku. Diplomskog sveučilišnog studija elektrotehnika, smjer komunikacije i informatika, s prosjekom ocjena 4.27. Nagradu dodjeljuje tvrtka Siemens d.d., divizija Digital Factory, a nagradu uručuje gospodin Boris. Ivanu Glavodi, studentu druge godine diplomskog sveučilišnog studija računarstva s prosjekom ocjena 5.0. Nagradu dodjeljuje tvrtka Siemens, divizija Process Industries and Drives, a nagradu uručuje gospodin Boris Mek. Uspješnost u studiranju na poslijediplomskom sveučilišnom studiju studentu Ivanu Vidoviću za iznadprosječne rezultate ostvarene kroz polaganje ispita i objavljivanje znanstvenih radova nagradu uručuje HPB, a nagradu uručuje gospođa Mirna Rozić. Priznanja studentima za izvan nastavne aktivnosti kojima su pridonijeli ugledu fakultetu. Priznanje se dodjeljuje Dinku Jakovljević, studentu druge godine diplomskog sveučilišnog studija računarstvo, za višegodišnje aktivnosti organizacije IEEE i Microsoft Student Partner program. Nagradu dodjeljuje tvrtka Šrak Teknik, a nagradu uručuje roditelj poslovnice Osijek gospodin Marija Zec. Nagradu također dodjeljuje i PBZ koji će omogućiti njega. Toniju Livaj, studentu prve godine diplomskog sveučilišnog studija računarstvo za ostvarene izvrsne rezultate u znanju engleskog jezika u akademskoj 2013-14. i akademskoj 2014-15. godini na međunarodnom sveučilišnom natjecanju studenata elektrotehničkih fakulteta, elektrijadi, nagradu dodjeljuje Hrvatska gospodarska komora, nagradu će uručiti gospodin Željko Kutrešak, a nagradu dodjeljuje i HPB, nagradu će uručiti gospođa Mirna Uvozić. I veliko hvala našim tvrtkama, partnerima i na donaciji. Dodjela dekanove nagrade. Na temelju članka 25. statuta Elektrotehničkog fakulteta Osijek i članka 7. pravilnika o nagradama i priznanjima studentima, dekan profesor dr. Drago Žagar donosi odluku o dodjeli dekanove nagrade. Dodjeljuje se dekanova nagrada u 2016. godini studentu Denisu Vidu.
redovitom studentu druge godine diplomskog sveučilišnog studija računarstvo za izniman uspjeh u studiranju i ostvaren izvannastavne aktivnosti kojima je pridonio ugledu fakultetu. Nagradu dodjeljuje Hrvatska komora inženjera tehnike, uručuje član skupštine komore, gospodin Damir Trokan, također nagradu dodjeljuje Hrvatska poštanska banka, uručuje gospođa Mirna Bozić. Od tih 17 prijedloga, 5 prijedloga odabrano i za financiranje strane fakulteta, fakultet je osim financijske dao i stručnu tehničku podršku, a svi oni koji su radili nešto praktično, konkretno znaju da od ideje do realizacije uvijek nije jednostavno. 5 prihvaćenih projektnih prijedloga za 4 su studenti uspjeli realizaciju dovesti kraju, zato su nagrađeni, a evo i dan na današnjem svečanoj sjednici bit će im uručena priznanja. Prvo je Tomislav Bešlić, student u prve godine diplomskog sveučilišnog studija računarstvo za nagrađeni studentski rad. Računalna igra Pong na 16 matričnih pokaznika. Student se ispričao, nije mogao doći, ali mislim da možemo nagraditi. Priznanje se uručuje Karlu Kostanjecu, studentu treće godine preddiplomskog stručnog studija elektrotehnika smjer informatika za nagrađeni studentski rad. Robotska ruka upravljena ljudskom rukom. Stjepanu Krpanu za nagrađeni studentski rad Smarto. Mateju Žitarcu, studentu druge godine diplomskog sveučilišnog studija elektrotehnika, smjer elektroenergetika, za nagrađeni studentski rad, solarni punjač sa sustavom za praćenje položaja sunca. U nizu dodjela priznanja, nekako na kraju ćemo zatvoriti krug, vratiti se na početak. Naime, na redu su srednje škole kojima smo uistinu zahvalni što se brinu o našim studentima još dok to oni nisu ni postali i na temelju toga fakultetsko vijeće Elektrotehničkog fakulteta Osijek na svojoj 187. redovitoj sjednici održanoj 10. svibnja ove godine donijelo je odluku o dodjeli priznanja srednjim školama prema broju upisanih studenata na prve godine preddiplomskih studija, ali i prema uspješnosti studiranja. Prema toj odluci dodjeljuje se priznanje za najveći broj upisanih učenika u prvu godinu preddiplomskih studija u akademskoj 15. 16. elektrotehničkoj prometnoj školi Osijek i ja molim ravnatelja škole gospodina Antuna Kovačića da primim priznanje. Također se priznanje dodjeljuje i tehničkoj školi Ruđera Boškovića Vinkovci, ja molim ravnatelja škole, gospodina Mato Bogušića, da primi priznanje. Za uspješnost u studiranju, odnosno najuspješnije studente, prema prosječnom broju ostvarenih ECTS bodova po godini studiranja, na preddiplomskom stručnom studiju, priznanje se dodjeljuje tehničkoj školi Kutina i ja molim ravnatelja škole gospodina Anku Đelana da primi.
Također se priznanje dodjeljuje i tehničkoj školi Požega i mojeg ravnatelja škole, gospodina Zorana Galića, da primi priznanje. Najuspješnije studente prema prosječnom broju ostvarenih ECTS bodova po godini studiranja na preddiplomskim i diplomskim sveučilišnim studijama priznanje se dodjeljuje gimnaziji Mateja Antuna Reljkovića Vinkovci. Ja molim ravnatelja škole gospodina Tomića da se uruči priznanje. Također se priznanje dodjeljuje i gimnaziji Matiji Mesić iz Slavonskog Broda, koja se ispričala što, nažalost, danas nisu mogli biti nazočni, ali molim je pozdraviti. Također se priznanje dodjeljuje srednjoj školi Valpovo, umjesto ravnateljice gospođe Svjetlane Kalpić, dolazi profesor škole gospodin Ivan Cverić. Priznanje se također dodjeljuje Katoličkom školskom centru Don Bosko i Žepča. Molim ravnatelja centra Don Ivana Ivančevića da primi priznanje. I na kraju kombinacija dvije kategorije, znači za najveći broj upisanih učenika u prvu godinu preddiplomskih studija u akademskoj 15-16, a ujedno i za najuspješnije studente prema prosječnom broju ostvarenih ECTS bodova u godini studiranja na preddiplomskim i diplomskim sveučilišnim studijima. Priznanje se dodjeljuje trećoj gimnaziji Osijek i moje ravnateljice škole gospođi Snježanu Parabaš Sešić za priznanje. Također, priznanje se dodjeljuje i gimnaziji Antuna Gustava Matoša iz Đakova. Molim ravnatelja škole gospodina Zlatka Mrtića da priznanje. Evo, na kraju zapravo današnjeg programa nastupaju članovi folklornog ansambla Biseri Slavonije Osijek sa nizom slavonskih pjesama. Zahvaljujem.
zahvaljujem vam prekrasno na izvedbi pokorama samog Misteri Slavonije. Zahvaljujem svima vama što ste prisustvovali našoj svečanosti, što ste na ovaj način obogatili ovaj događaj i pozivamo sve skupa da se spustimo kad niže na domjenak i hvala vam lijepo što ste došli.